brišemo ove kružnice da ne bi stvarala neki zastup. Ono što sada trebamo uraditi je prodor. Da bi našli prodore moramo nešto izbrisati ovdje neku liniju. Evo, to će biti, poslije ćemo i vratiti kako su bile. Zašto sam to uradio? Zbog ovoga da bi mogao kliknuti na ovu tačku, podići 90 stepeni do gornje baze u P2, zatim je to je ova tačka, presjeći tu, zatim prenijeti ovaj ovdje dio, mogu kliknuti na njega jer je takav kakav jest. Produžit ćemo tu i onda ćemo spojiti ovu tačku koju smo dobili. Ovu liniju ćemo skratiti do ovdje negdje. I spojiti ove dvije. Ovaj ovdje dio je u stvari ovaj ovdje u P2. Zatim ćemo vratiti sve kao što je bilo. Izbrisat ćemo ovu dvoje jer nam više ne treba i ovu ćemo vratiti kako je bila. Ove dvije još nećemo jer nam trebaju kako bi dobili treću projekciju ovog prodora. Dižemo 90 do gornje baze i brišemo. Zatim ovo možemo vratiti onako kako je bilo. Ovdje se dešava još jedna priča. Brišemo dakle ovu liniju. I ovo. Kako bi riješili moramo izbrisati ovom da bi je povukli do ovdje, te spojili ovu tačku s ovom i s ovom i vratimo kao što je bilo. Ova i ova nam više ne trebaju. Zadatak je polovično riješen. Preostalo je još da ovaj prodor pronađemo dole. Do sad smo sve dobijali iz prve projekcije, sad moramo iz druge naći prvu. Je jedino tako moguće. To ćemo raditi tako što ćemo izbrisati ovu liniju, te ovu spustiti 90, također ovu i brisati višak.
galerije. Njime ću prikazati nevidljive ivice. One će im trebati za dizajne trodimenzionalnog prikaza, kojeg ću ovom prilikom pokazati u Google SketchUp programu koji je već otvoren i čeka da ovaj zadatak bude gotov. Znači, ove plave linije su stvari nevidljive linije koje se ne mogu vidjeti nikako. Naš zadatak je gotov. Sačuvat ćemo ga kao ovako, neka bude gravin. Zatim ćemo otvoriti Google SketchUp i ići na File, Import, te izabrati našu vježbu koju smo nastavili. Za ovaj slučaj smo nastavili Titanic. To je vježba koju smo upravo ocrtali. Ona je ovdje u trodimenzionalnom prikazu. Kako bi napravili trodimenzionalni prikaz, moramo razbiti da ne bude kao što je bila tek ubačena, to je u bloku. Ono što sada moram je povući visinu koju mogu samo ovako kopirati, ali bit će iz dijelova, pa ću uraditi ovako. I dobit ću visinu koju ću premjestiti visina, ali kako vidimo stoji vodoravno, treba je okrenuti, a to ćemo postići ovako. Okrenut ćemo na ovaj položaj, te izabrati vertikalno i samo uspraviti tu liniju, to je jednostavno, te je zabosti u centar. I sa vrhom spojiti svaku
ovo koje smo crtali smo na vrlo jednostavan način dobili u 3D prikazu. Ovo su prudori. Kako bi provjerili zadatak da li je tačan, uspravit ćemo drugu projekciju ili treću, ali ona nam je daleko. Znači potrebno je markirati sve i uspraviti kao što smo to do sad radili. Sve ove linije trebaju da se poklopi. Tu ćemo vidjeti da li je to baš tako što će se ova tačka poklopiti s ovom. Ako je zeleno, onda je to zaista vodan, onda je to